Maskirani specijalci s dugim cijevima u utorak u zagrebačkom naselju Srednjaci uhitili su dvojicu kriminalaca iz BiH. Kako se neslužbeno doznaje, riječ je o Edinu B. i Adnanu Ž., a prema pisanju medija u BiH, Edin je jedan od najbližih suradnika narkobosa Dine MC, kojeg se dovodi u vezu s ubojstvom svjedoka iz slučaja Escobar. Policajci su utorak cijelo popodne sa psima za detekciju pretraživali stan i garažu kojima se dvojac koristio. Kako je prošlog tjedna nakon sastanka s predstavnicima MOL-a ministar Filipović i najavio, Vlada je na sjednici donijela dvije odluke. Prvo je da INA poveća proizvodnju plina u RH za 10%, te drugo da se sav plin koji INA proizvede dalje proda HEP-u, a onda da HEP taj plin dalje distribuira. Apartmani u Šibeniku postali su privatni bordeli prostitutkama iz Brazila. Apartmane su iznajmljivale bez znanja vlasnika što se u njima događa, a svoje usluge reklamirale su uz cjenik na stranici Eurogirls Escort. 3 su uz optužne prijedloge protjerani iz Šibenika i Hrvatske, a prijavio ih je vlasnik apartmana kojemu se gošća činila sumnjivom.